dan. S obzirom da sam, što se tiče Singlefeld Cupa, najavio da ću ostaviti, pogledati još jednu partiju, nakon što sam pogledao par partija od pobjednika Weslija So, sad je došla na red partija između Pragna Nande i Gukeša. Ovdje ćemo vidjeti kako se može dogoditi svjetskom prvaku da praktički izgubi partiju bez ispaljenog metka. Znači, doslovno je bijeli samo vukao, a crni je držao se cijelu partiju na 7. i 8. redu, i bijeli ga je potpuno nadigrao. Idemo vidjeti šta je bilo u partiji. Znači, bijeli igrao D4 sakač F6, C4 E6, sakač C3, lovac B4, Nimco Idika. Trenutačno najpopularniji potez je E3, ali to smo već puno puta vidjeli. Rohada, lovac D3, D5, A3. Ovo je dosta, inače, glavni potez je sakač F3, ali ovaj potez A3 je dosta popularan u zadnje vrijeme. DC4, lovac E4 i sad je crni odigrao rijeđi potez lovac E7. Glavna varijanta ide LC3, BC3, C5 i sad bijeli može povući sakač E2, sakač F3, crni povlači dama C7, poslije nekom idejom B6, LB7, LA6 ili čak sakač C6 pa E5. Sad ovisno o setupu bijeloga, crni se odlučuje na ta dva plana. Ima naravno puno partija, puno jakih partija, tako da ja osobno sam igrao par puta ovo sa crnima, tako da onako, po meni je to pozicija nejasna, ali je dosta još neistražena i vjerojatno je imao nekih Prag, imao nekih ideja, no crni Gukeš se odlučio na potez lovac E7 i nakon sakač F3 odigrat potez C5 i preći u neku strukturu primjenog daminog gabita, gdje bi u stvari crni trebao biti dobar, i ja mislim da je dobar, samo što je Gukeš neke stvari na krivi način odigrao. Bijeli je odigrao 0-0, crni je odigrao potez A6, naravno sa idejom poteza B5, na potez SC6 koji je isto naravno legitiman potez, DC5, dama D1, top D1, lovac C5, bijeli bi opet povukao potez lovac E2. Tu je glavni problem kako riješiti lovca na C8 za crnoga. Ako crni uspije riješiti tog lovca, partija će završiti realno remijem jer je presimetrična pozicija. Mislim, ovdje u stvari je A6 prelazak u partiju, no ovdje neka ipak šansa da je moguć potez i B6 odigrati. Sad, tu naravno nekakve ove pozicije, lovac B2 ili čak nekad i SB5 s idejom SD6, ima tu bijeli motiva, ali crni bi dugoročno ipak trebao preživjeti. Crni je odigrao potez ovdje A6 i bijeli je uzeo. Jednostavno nema tu, crni prijeti B5, ovdje se mora uzeti. I sad je možda u stvari prvi slabiji potez odigrao Gukeš. On je odlučio pojesti dama D1, prvo top D1, lovac C5, ali ja mislim da je bilo bolje uzeti lovac C5. Jer ovdje crni se nema šta bojati poteza dama D8, top D8 nije ništa. Na B4 se treba samo vratiti, to je nebitno. Vjerojatno njega mučio potez dama E2, B5, lovac A2 i na lovac B7, E4. I sada bijeli odjednom prijeti E5 i lovac G5 i čini se da topovi brzo ulaze u igru i da to može biti dosta neugodno, no ovdje u stvari crni ima jedan vrlo elegantan potez dama C7 i u stvari ideja je nakon poteza E5 odigrat potez skakač FD7 i nakon lovac F4 odlična ideja, ne sakač C6, tu jednostavno topovi dolaze brzo na C i D liniju i crni je brzo po pritiskom, nego uzeti prvo lovac F3, dama F3 i sakač C6. I sada ovaj pješak je slabost, nekad i sakač prijeti doći na D4 i ovo je recimo netipično davanje lovačkog para, ali daješ lovački par u stvari da dođeš do daha, da možeš igrati figurama i ne samo to, ovaj pješak na E5 je slabost i postoji ta točka D4 koja je dosta važna. Vjerojatno ovdje, mislim, pretpostavljam da u nekim varijantama može doći do komplikacija, ali ovdje već crni, bijeli mora računati šta je sa potezom, sakač C5 i tako dalje. On je odigrao potez dama D1, što mislim da je mala nepreciznost, top D1, lovac C5, bijeli vuče lovac E2, bijeli želi u stvari igrati potez B4 kao neka ideja. I sad je crni odigrao potez skakač C6. Mislim da je nešto bolji potez bio odmah B5.
jer recimo nekakav logičan potez sakač D2, lovac B7, bijeli je prijetio sakač D4, pa poslije sakač D6 ući, lovac B7, sakač B3, ali opet ovdje ne može baš crni igrati lovac E7 zbog sakača A5, pritisak na lovca. Ako igra lovac B6 slijedi A4, B4, znači BA sakača 4, lovac E7, lovac D2. Mislim, sakač BD7, top DC1. Stalno je neki problem ovdje sa ovim lovcima. Lovac D6, sakač A5 recimo. Sad na lovac D5, F3. Ideja je E4, napast lovca. Tako da nije lako tu baš odreagirati. Recimo naravno nakon poteza B4, ne naravno igrat potez sakača 2 A5, nego prvo A5. Lovac C7, sakač A4. To je ovako dosta važno i bijeli je bolji, sad je i ovo slabost. Crni je odigrao ovdje potez sakač C6 i nakon B4 se dogodila jedna vrlo čudna greška s obzirom na kvalitet kao igrača Gukeša, da je odlučio staviti lovca na A7, a ne na E7. Lovac E7 je puno bolji potez. Mislim da je ovdje puno važnije kontrolirati točku D6 dugoročno nego staviti lovca na A7 koji na ovoj dijagonali ništa ne radi. On je u stvari odlučio braniti ovu točku B6, ali to je u ovom trenutku nebitno. On sa potezom lovac E7, njemu je najvažnija ideja na lovac B2 odigrati potez B5. Ono što se on možda bojao je potez sakač A4. Jer sada prijeti bijeli sakač B6, ali nema veze. B5, sakač B6, top B8, sakač C8, top BC8, lovac B2. Mislim, bijeli je minimalno bolji, ali opet taj lovac treba i gledat njegovu perspektivu koja nije velika, tako da ovo nije uopće strašno. Mislim, lovac B2 možda i sakač D5 potez i s idejom LF6 da se promijeni taj lovac, tako da mislim da je crni puno bliže remiju nego bijeli nečemu značajnom. Znači, bijeli recimo da odigra bijeli LB2, ovdje moguće i B5. Na primjer, mislim, ovo je sasvim ok pozicija. Na B4 crni je odigrao potez lovac A7, jako sumnjiv potez. Bijeli lovac B2 i sada već u stvari u 14. potezu crni vuče potez top D8 i sad je već pozicija blizu objektivno izgubljene pozicije. Čak je nevjerojatno da je Gukeš uspio u 14 poteza iz nekog normalnog otvaranja di nema puno, di je normalna igra, di nema puno komplikacija, da je uspio dozvoliti da ga protivnik strateški idejno nadigra, da on fula baš svaki plan. Ovdje recimo mora igrati potez B5, vjerojatno se on bojao A4, BA, top A, ali mislim lovac B7. Mislim, ima i bijeli malo problem sa ovim pješakom. Tako da li bi on sad igrao taj potez, ne znam, možda bi odigrao potez ovdje skakač E1 sa idejom skakač D3, ali nije sad to da mislim, možda je neka prijetnja skakač C5, ali dosta je sve to mala prednost za bijeloga, ali dugoročno mislim da je crni ok. Ali nakon ovog poteza top D8, bijeli je povukao jedan sjajan potez. Naravno top D8, sakač D8 je jedna od ideja, ali evo da vas pustim par sekundi da razmislite. Nevjerojatno da čak i s toliko malo materijala dolaze nekakvi poznati motivi na ploči, a to je slab 8. red. Znači potez skakač E5, odličan potez. Naravno nakon top D1, top D1 skakač E5, top D8 je mat kralju na G8. A nakon top D1 kralj F8, skakač C6, BC, mislim ova pozicija je stvarno nakon top D8 kralj E7, čak i top H8 jako loša i bijeli je dobiven. Gukeš je nastavio igrati pasivno, ali više nema spasa. On vuče potez lovac D7 da se bar riješi tog lovca, ali bijeli će ga uzeti. Skakač D7, nakon top D7, skakač D7 slijedi potez skakač E4. Mislim, skakač D6 slijedi i ovo sve je jako loše i to ne može crni izdržati. Crni je uzeo skakač D7, bijeli skakač E4, jasan plan u tim pozicijama. Skakač mora zauzeti točku D6, skakač B6, skakač C5. Sad mu je i to, ali šta drugo igrati u stvari u ovoj poziciji? Šta da igrati crni? Jednostavno,
On je odlučio u stvari skakač B6 barem da pripremi neku ovakvu ideju. Jer ovaj lovac je sad malo pod upitnikom, ali naravno bijeli vuče skakač C5 i sprječava direktno i skakač A4, a ovaj pješak je najveća slabost kod crnoga. Top A B8 i sad top D8. I sada crni mora donijeti odluku, uzeo je sakačem, nakon top D8 važno je ovdje da se bijeli ne polakomi za ovim pješakom zbog top D2. I sad odjednom postoje velika opasnost čak i za bijeloga, ali ovdje samo treba odigrati potez, jedan vrlo lagani potez lovac F3. I ovo sve se raspada. Znači nema ovdje crni nikakve šanse da preživi. Tako da je on vjerojatno zbog toga odlučio uzeti sakač D8, bijeli lovac E5 tempo. I sad recimo zašto je odigrao potez top A8, što su se možda mnogi čudili za vrijeme prijenosa, zato što na top C8, evo još jedno pitanje, često i ovo kad se protivnik nadigra strateški i kad se ima aktivnost, odlučuje u nekom trenutku taktički motiv. Ovdje je taktički motiv potez sakač B7, sakač B7 i lovac A6 i ne postoji način kako obraniti ovog sakača na B7 od strane topa ili bilo koje druge figure. Crni je odigrao top A8, bijeli E4. Zašto mi se sviđa ovaj potez? Opet, profilaktika, crni je prijetio sakač D5 i da pokuša barem uzeti lovac C5, test C6 da malo dođe do daha, ali bijeli vuče potez E4 i uzima mu ključnu točku D5, a bez te točke jednostavno perspektiva svih ovih figura je skoro nikakva. Crni je odigrao lovac B8, naravno bijeli ni u ludilu neće promijeniti lovce, to bi bilo katastrofa. Lovac D4, sakač C8, top D1. Doslovno gađa nebranjenog sakača na D8. Crni je odigrao lovac D6, lovac E5, opet taktički motiv, sad se lovac vratio, naravno sad crni ne može uzeti jer je top D8 mat. Lovac E7, lovac C7 i taj se lovac u stvari aktivirao. Mislim kad se ova pozicija vidi, to toliko otužno izgleda da je to nevjerojatno da si Gukeš dopustio da dođe ovako nešto, jer ovo sve, opet ponavljam, je takva katastrofa i baš je onako nekako za vrijeme prenosa bilo čudno da je moguće da će bijeli, iako je top igrač, mislim na praga, da će ovako lako dobiti svog sunarodnjaka i svjetskog prvaka, jer ne očekuje se od baš jakog igrača da ovako u stvari, a sve je krenulo u stvari od krivog trenutka, krivog načina izmjene dama D1, da poslije A6, ali ključna greška je na kraju taj lovac u stvari je završio tamo gdje je trebao biti u startu. A koliko je poteza izgubio crni, lovac A7, lovac B8, lovac D6, lovac E7, 5 poteza, a mogu je sve doći u jednom. Tako da dosta velika, dosta je full plan s time. Nakon sakač C6, ovdje sakač B7, G5, sad je crni odigrao potez, ovdje mislim recimo nekakav potez, čak i top A7 bijeli uvijek može odigrati potez lovac G3, top B7, lovac A6 i opet pada ovaj skakač bez problema. Odigrao je potez G5 i sad je crni u stvari bijeli odigrao potez lovac F1 da se makne, nakon nekog top C1 nije htio dopustiti da bijeli crni skoči sakač D4 da bude lovac na tempu. I zato je odigrao potez lovac F1, iako je mogao igrati potez kralj F1 i obraniti tog lovca na E2 i onda igrati sljedeći potez top C1. Nakon lovac F1, G4, top C1, skakač D4, A4, F6, naravno lovac B4, top C4 dobiva, crnom pada figura, F6, ali ovo je sve crni vuče iz očaja. E5, skakač A7, lovac D6, naravno lovac D6, ED, skakač AC6, D7 je gotovo. Lovac D6, skakač AC6, B5, sve se nameće, AB, AB.
lovac D6, ED, skakač E5, top D1 naravno, sad je D slobodnja glavna snaga, top B8, skakač C5 i ovdje je crni predo, jer mislim na ovaj potez, mislim naravno da je ovo minimalno što može odigrati bijeli, ali bijeli može odigrati naravno i potez top D4 i na top C5 odigrati D7 i gotovo je. Tako da, mislim, jedna u stvari vrlo lagana pobjeda bijeloga nad Gukešom, ali recimo eto, ovo je nekakva partija primjer kako ako crni u otvaranju pogriješi sa postavljanjem, sa krivom izmjenom, pa krivo postavi lovca, pa ne odigra poslije B5, nakon takve tri, ajmo reći, već solidne strateške pogreške, s obzirom da si bio crni, moraš doći pod napad i u stvari sve poslije je bila odlična tehnika bijeloga i sigurno mu je bilo sigurno bio ponosan s obzirom da su oni sigurno rivali u Indiji nakon te partije jer ono što se kaže realno je dobio svjetskog prvaka bez puno muke. Ništa, eto toliko za danas. Uglavnom vidjet ćemo, imam neke ideje, imam neke i nove ideje za mečeve, tako da vidjet ćemo šta će se izroditi iz tih planova, ali uglavnom eto ostanite pratiti pa do sljedećeg puta, pozdrav.